ujutro. Danas ćemo od vašega stana napraviti pravu dvoranu za vježbanje. Naš i vaš gost je profesor kineziologije Tomislav Dolušić. Dobro jutro. Dobro jutro svima. Napravili smo dvoranu. Tako je. Imamo 5 stanica. Imamo 5 stanica, prelazimo na kružni trening. To je korak broj 2 našeg trening sistema Fit Box and Free Motion. Evo tu ekipica se već zagrijava. Vidim da je Daniel se potpuno snašao. Daniel se super snašao među našim curama. Tako da ćemo sada najprije se, kao što kaže svaki dobar trening, dobro zagrijati. Tako je. Kasnije ćemo raditi sa... Malo radimo sa bučicama, sa pravim bučicama za dečke i ovim improviziranim za cure. Stolci za sklekove. Tako je, prelazimo na stolce. I pod za trbušnjake, je li tako? Tako je, za kraj trbušnjaka. Pravo je zadovoljstvo gledati njih kako lijepo se zagrijavaju danas ujutro. Stvarno dobro ide. I sada će oni lagano prijeći na zadane bučice, a mi ćemo polako prijeći na njihovo mjesto. Dakle, Daniel kao pravi momak ima prave bučice, a djevojke imaju bočice s vodom. Ova je vježba dobra naravno za ruke, ali kompletno tijelo radi, znači od nogu do gornjeg dijela tijela, odlična vježba, kompleksna. Baš za kondiciju, je li tako? Super za kondiciju, apsolutno svi mišići na tijelu radi. A i lagano je to raditi u stanu, ipak ima mjesta. Samo i zabavno je šetamo od mjesta do mjesta, jel? I sada najteži dio sklekovi, koji će se raditi na stolcu. Sklek je dobar. Sklek je odlična vježbica za gornji dio tijela, za rameni pojas. Eto, ovako varijanta na stolcu je super. A i dobra je za trbušne mišiće, zato što čovjek zaista mora utegnuti cijelo tijelo. Moramo cijelo vrijeme biti utegnuti. Eto, vidim da naš Daniel još uvijek nije popustio i da mu sve bolje i bolje ide. Super se nosi sa curama. Sad smo prešli na ovu varijantu malo za triceps, za mišiće ruku. Isto tako i trbušnjaci cijelo vrijeme radi. Da. To je zaista za kućnu upotrebu odlično. Super je. I sada ćemo još preći na obične trbušne mišiće. Dakle, ono što radimo svaki dan i možemo raditi kod nas u našim stanovima na podu, možda na prostirci, ali na čvrstom. Mora biti čvrsta podloga. Evo, počeli smo sa takozvanim biciklom. To je jedna onako umjereno teška vježbica za trbušnjake. Rade i donji gornji trbušnjaci. Ali ovo ste nas svi zapravo naučili, dosta je teško, moram priznati. Dosta je teško, ovo je jedna tipična vježbica koju mi radimo na našem programu, onako, na rekreativnom boksu, znači... I tu je naš Daniel ipak bolji od cura, moram priznati. Evo, teško mi je priznat, ali istina. Malo i vodi, ali cure... A sada ćemo ih prepustiti sanje, mi ćemo ih gledati izvana. Radimo sve elemente iz početka, proširimo poziciju, prvo je ugrijavanje. Bokovi rade krug u jednu stranu i u drugu. 7, 8, krug i krug. Idemo u čučanj i u čučanj. Na prste, na prste. Na prste, na prste i strane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Otvori. 1, 2, 3, pa naprijed. I 1. Na mjestu hodamo. Idemo na drugu poziciju. Radimo vježbe za ruke. Uzimamo bočice i bučice. Iskorak. 1 i 2 i 3, 4. Ruke gore. I 1. Vratimo. 2 i 3, 4. Na izlijetu. 1, 2, 3, 4. Pustimo, idemo na sljedeću stanicu. To su sklekovi. Pripremimo. I 4, 3, 2, 1. Noga gore. 1, 2, 3, 4. Promijenimo. Vježbu za triceps. 7, 8, 1 i 2, 3, 4. Noga gore. 1 i 2, 3, 4. Posljednja stanica, to su trbušnjaci. Bicikl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Stegnemo se. 1 i 2, 3 i 4. Još. 4, 3, 2. Opustimo se, odmorimo koljena na prsa. Nadamo se da ste završili s nama svih ovih nekoliko stanica.